Četvrta korizmena nedjelja. Kad je Isus prolazio i ugledao čovjeka slijepa od rođenja, njegovi su ga učenici upitali: Učitelju, tko li sagriješi, on ili njegovi roditelji, te se slijep rodio? Odgovori im Isus: Niti sagriješi on, niti njegovi roditelji, nego je to zato da se na njemu očituju djela Božja. Koliko imamo povjerenja u našeg Gospodina i njegov plan s nama? Koliko smo zapravo slijepi ili gluhi na Božju riječ? Molimo li za milost da progledamo? Osjećamo li često da ne razumijemo neke svoje manjkavosti ili one naših bližnjih? Možda se Isus baš u tim stvarima želi u nama proslaviti. Jesmo li u tom trenutku nepouzdanja, straha ili tjeskobe spremni reći: Bože, Ti se preko ove osobe, baš takve, želiš proslaviti, a ja Ti vjerujem. Čini što hoćeš od mene. Isus je u današnjem evanđelju učinio da čovjek progleda. Načinio je kal, premazao mu oči. Ovaj ode, umije se i progleda. Gospodine, tako smo često proračunati. Nekad ni ne znamo tražiti ono što nam uistinu treba. Nekad te tražimo i krive stvari, jer mislimo da ćemo tako biti ispunjeni. Daj nam milost da vidimo za što da te molimo. Ti možeš sve. Učini da gledamo srcem. Učini da zavolimo sebe u nutrini kakvi jesmo i zavladaj u nama. Posveti nas. Učini da drugoga gledamo onako kako ga ti vidiš. Daj da progledam, Gospodine. Sva je snaga u Tvom imenu. Slomi, Isuse moj, sve okove koji priječe da gledam ljubavlju kojom me ljubiš. Pošalji svoga Duha Svetoga. Daj da i ja mogu reći: bijah slijep, a sada vidim. Došao si na ovaj svijet da progledaju koji ne vide. Daj da te uzljubim, da vidim da si ljubav koja je za mene pribita na križ. Dođi u moj život i proslavi se u svemu onome što jesam. Evo me, Isuse, učitelju moj, daj da progledam.